Opatija je u jesenskom dijelu sezone neočekivano i opasno otklizala na samo drugoligaško dno. Tijekom zimske pauze doživjela brojne promjene, u subotu istrčala bez niza ozlijeđenih igrača, ali u proljeće ipak startala na najbolji mogući način, pobjedom. Na Kantridi Opatija Cibalija 2-1. U kolu koje je počelo teškom ozljedom na derbiju u Varaždinu i na Kantridi smo, nakon samo 30 sekundi, vidjeli ozljedu i zamjenu. Žestok start Mešanovića na Pejanoviću, žuti karton, izlazak iz igre i na sreću ozljeda po svemu sudeći ipak ni blizu onoj na utakmici Varaždin-Orijent. Rengen će dati konačni odgovor, no procjena je kako će napadač Opatije zbog ozljede zgloba pozirati otprilike mjesec dana. Prva je po protivnički gol opasna bila Opatija. Bilobrk u 8. minuti ide u solo, odlazi malo uljevo pa puca pored desne vinkovačke vratnice. A 2 minute kasnije 11-terac. Skrivio ga je Vice Baždarić, vratar koji je u zimskom prijelaznom roku u Cibaliju prešao baš iz Opatije. Loptu uzima rutiner Mateo Bertoša, ide ljevica, polovisoko u desni kut i od 11. minute Opatija golom s 11 metara vodi 1-0. Trener Cibalije suđenje Zagrepčanina Ante Čulina ocijenio sramotnim, tvrdeći da su mu i domaćini nakon utakmice rekli kako Baždarićeva intervencija nije imala veze s penalom, ali tu sudačku odluku i taj gol više ni Bog ne vraća unazad. Cibalija prvi put prijeti nakon 18 minuta. Slobodnjak slijeva, ubačen na peterac, ali Karlo Berković nosi i loptu i protivnika i dominantno rješava problem pred svojim golom. Ozlijeđenog Pejanovića inače u 3. minuti zamijenio iskusnik Edin Junuzović, pa u 21. je uspio promašiti, zapravo skoro nepromašivo. Imao je loptu nogama, sam, nigdje nikoga da mu uđe u duel ili blok, pa s 3-4 metra uspio napraviti junaka od Baždarića. Nevjerojatno. Prvo proljetno kolo i opasna kandidatura za promašaj sezone. Na Kantridi je bez prestanka ozvanjala glasna podrška 20-ak vinkovačkih ultrasa. Oni su polako dizali Cibaliju, koja Berkovića na intervenciju tjera udarcem s 25 metara, ali opatijski je vratar neupitna prvoligaška kvaliteta. Na odmor se otišlo s opatijskim golom prednosti, a Cibalija je u nastavak po spektakularno lijepom, sunčanom i burovitom kvarnenskom vremenu istrčala daleko odlučnija da se u Slavoniju vrati neporažena. Pa vrlo brzo poravnala. Nakon 9 minuta igre u nastavku, duga vinkovačka akcija, pleli su gosti svoj napad kao oko rukometne zone, a finiširali asistencijom Miljanića i egzekucijom nedopustivo samog Dominika Dogana. 54. minuta, Opatija Cibalija 1-1. Ali slavljenička pjesma Ultrasa vrlo se brzo pretvorila u skandiranje "Opet ste nas razočarali". Samo 4 minute poslije Doganovog poravnanja, Cibalija zapravo sama sebi zabija drugi gol. Mateo Furijan uzima loptu iz nogu, valjda suncem omamljene vinkovačke obrane, zakucava u desni kut Baždarićevog gola i proslavlja premetom od sreće, zbog gola i novog odstva protiv sve poduzetnije Cibalije. Gosti su pritiskali, a istinsku prigodu za barem bod na Kantridi propustili u 80. Ubačaj s lijeva, Mervin Osmić sam na 5 metara, ali niti u miru štopa pa puca, niti puca iz prve. I crno-bijeli su voljom, pragmatičnošću i crpljenjem zadnjih promila energije došli do toliko željene i važne pobjede. Opatija Cibalija 2-1. Strašan pritisak za nas, za cijelu ekipu. Znate da smo zadnjih 6 kola negativno odigrali. Sad pred ovaj susret smo bez 6-7 igrača bili, igrali smo povrijeđeni i umorni i uspjeli smo sa silnom borbom i energijom sačuvati ovaj rezultat i pobijediti. O tom potom da li zasluženo nije, ali smo se napravili sve i učinili da pobijedimo i to smo i napravili. Nije bila neka velika igra, mislim da imamo još 14 kola i neće biti tu nigdje velike igre, nego jednostavno ovako čvrsto, jako, stisnut, probit. Mada smo, vidite, mogli voditi 2-3-0 do prvog poluvremena, ali evo, zadovoljni smo i ovako će biti stalno. Treba će nam nitroglicerin za dalje. Darko Jozinović, razočaran porazom, ogorčen suđenjem, uvjeren da je njegova momčad na travnjaku podnostjena zaslužila više od ovih 0 bodova. Mislim da mogu reći da smo služili više od poraza. Vratit ću se u suđenju, ne volim govoriti, međutim sramotno je onako svirati penal gdje mi domaćini govore četvrti sudac da ona apsolutno sa penalom nema veze. Međutim, to je valjda samo glavni sudac vidio. To je nešto što se ne bi smjelo događati jer golman prije stiže lopte, izbija tu loptu, kontakta mora doći, on svira penal. Međutim, žalostan sam zbog toga da se takve stvari mogu događati. Zasluženo smo izjednačili,
stiskali, međutim napravili još jednu kardinalnu grešku, stiskali drugo poluvrijeme, možda i zaslužili, imali šansu da izjednačimo, međutim nažalost nismo. Ovo je samo prva utakmica, ali opomena za sve druge utakmice koje dolaze, treba više, treba jače, treba čvršće, na kraju krajeva nogomet se igra za golove. U 17. kolu Jozinoviće njegove čeka još veće iskušenje. Idu na noge jednom od favorita za naslov, Varaždinu. Opatija će do predgrađa Metropole. U Zaprešić na gostovanje kod Intera.